Ako pitaš šta je islam, evo šta, čisto srce, dobra duša koja zna da je život zdrav i radin krepostan, ko molitva Bogu dragom ugodan. Bit na korist okolini, rodu svom, volit ljude kao braću dušom svom, vjerovati da se zloća vraća zlim, a dobrota nagrađuje najljepšim. Častan život među ljudima proživi, gdje god možeš dobro djelo učini, naukom se i poštenjem okiti, djecu svoju u islamu odgoji. Svakom djelu nijet iskren treba da u Boga se s punim srcem pouzdat, sa smirenjem treba primit svaki kraj. Gdje je sreća, a gdje žalost, hajde znaj. Ko se potom za života svog vlada, može reći da islamu pripada, a Bog znade ko je kakav samo on, nek udijeli milost vječnu robu svom. A Bog znade ko je kakav samo on, nek udijeli milost vječnu robu svom.